Postoje znanstvenici za koje svi znamo. O njima učimo iz udžbenika, nalazimo ih u kvizovima i križaljkama, njima su posvećeni veliki tekstovi u enciklopedijama. No postoje i znanstvenici o kojima se ne uči. Njihovo se ime s vremenom nađe u onoj sivoj zoni između stvarnosti i mistike. I sve je manje jasno, jesu li se oni zaista nečime ozbiljno bavili ili su bili tek čudaci. Jesu li zaista došli do značajnih otkrića za koje još nije bilo vrijeme ili nisu iz nekog razloga bila prihvatljiva znanstvenom establishmentu ili je oko njih bezrazložno izrasla mitologija. Takva je osoba bio Wilhelm Reich, znanstvenik koji je 30. godina 20. stoljeća otkrio neobičnu energiju koju je nazvao orgonskom energijom. Možda on i nije bio njen prvi otkrivač. Mnogi su se povezivali sa univerzalnom životnom energijom koju Kinezi i Japanci nazivaju Chi ili Ki, indijski jogi pranom, polinezijski sjelitelji manom. No Wilhelm Reich je bio prvi koji je analizirao svojstva i smislio primjenu organske energije, te konstruirao uređaje koji su je mogli usmjeravati. Zato smo i mi večeras ovdje, na rubu znanosti. Dobar večer. Gospodin Petar Vasiljević, psihijatar u mirovini, likom i djelom Wilhelma Reicha bavi se samo cijeli život. S nama je Elvis Popović, novinar časopisa Svjetlost, također dobar poznavatelj ideja o organskoj energiji s priličnom količinom praktičnog iskustva. Inače, kad se priča o Wilhelmu Reichu, neizbježna tema jest organska energija. Također, kad se govori o organskoj energiji, ne može se izbjeći Wilhelma Reicha. U priličnoj mjeri između tog čovjeka i tog pojma stoji znak jednakosti. Stoga smo se morali zapitati tko je uopće taj Wilhelm Reich. Wilhelm Reich rođen je 24. ožujka 1897. godine. Iako je živio skromno, uspio je diplomirati medicinu i postati jednim od najdražih učenika Sigmunda Freuda. Bavio se odnosima fizičkoga i psihičkoga zdravlja, a osobito odnosima između potiskivanja seksualnosti i neuroza. Budući da je njegov rad iskakao iz uobičajenih okvira psihoanalize, ubrzo je stekao nesimpatije stručne javnosti i kolega. Dolaskom Hitlera na vlast 1933. godine, Reichove knjige i radovi završili su na lomači. Zbog židovskoga podrijetla i velikoga pritiska javnosti morao je napustiti Njemačku i zaputiti se na skandinavski poluotok. Kratko je boravio u Danskoj, Švedskoj i Norveškoj, no shvatio je da mu psihoanalitička znanost u Europi nikada neće ponuditi dovoljno prostora za rad. Godine 1939. odlazi u New York. Još za boravka u Europi, Reich je otkrio mikroskopske čestice iz kojih se mogu razviti elementarni građevni blokovi života, koje je on nazvao bionima. U Americi je nastavio istraživanja biona i spoznao da oni emitiraju do tada nepoznatu vrstu energije koju je nazvao orgon. Istraživanja orgonske energije potpuno su ga zaokupila, pa nedugo zatim osniva Orgonon, istraživački laboratorijski institut u kojem je okupio nekolicinu svojih bliskih suradnika i kolega. Djelovanje orgonske energije imalo je višestruke pozitivne učinke, kako na čovjeka, tako i na njegovu okolinu. Otkrivena je jedna negativna pojava koju je Reich nazvao smrtonosno orgonsko zračenje. Ono je prema njegovu tumačenju bilo odgovorno za negativne promjene u okolini, ponajprije za propadanje vegetacije i smanjenje vlažnosti tla. Djelovanjem posebnih uređaja na atmosferu iznad pustinje u Arizoni izazvao je kišu, pojavu koja na tom području nije viđena godinama, a neki istraživači pripisuju mu iskretanje putanja uragana Edna, koji se kretao prema New Yorku i Bostonu. Ove fenomene Reich je objasnio snižavanjem koncentracije smrtonosnog organskog zračenja i pojačavanjem utjecaja pozitivne organske energije. Time se, nažalost, završava uspješno razdoblje njegovog istraživačkog rada. Državna agencija za hranu i lijekove optužuje ga za prevaru, smatrajući da organski uređaji ne mogu imati nikakav terapeutski učinak iz jednostavnog razloga, prema njihovim tvrdnjama, organska energija ne postoji. Sudskim nalogom uništeni su svi organski uređaji, kao i cjelokupna literatura, spisi i znanstveni radovi. Reich se nije mogao pomiriti s ovakvom odlukom, te je nastavio raditi. Zbog nepoštovanja sudske odluke uhićen je i osuđen na zatvorsku kaznu od 2 godine. Nije ju odslužio do kraja jer je samo 2 dana prije njezina isteka pronađen mrtav u svojoj zatvorskoj ćeliji. Prema službenom izvješću umro je od zastoja rada srca. Njegov posljednji rukopis, koji je pisao u zatvoru, nestao je.
Wilhelm Reich je mrtav, njegove knjige su spaljene. Mnogi ga s pravom nazivaju Giordanom Brunom 20. stoljeća. Evo, gospodine Vasiljeviću, saznali smo ponešto ovako biografskih detalja gospodina Reicha. Još je ostao neraščišćen pojam organske energije. Kada sam vas pitao što je to organska energija, spomenuli ste mi protupitanje kakve razlike između živog čovjeka i trupla. Što ste to time htjeli reći, odnosno što ta organska energija u biti predstavlja? Pa, organska energija je jedan od cijelog niza imena koja označavaju istu stvar, a to je zapravo životna energija koja održava organizam, ono što bismo rekli, u životu. I ako postavimo vrlo jednostavno pitanje kakva je razlika između živog čovjeka i trupla, onda mislim da baš nije tako jednostavno to odgovoriti ako se ne uzme u obzir nešto o čemu do sada nismo vodili računa, a to je upravo ta životna ili organska energija, ili ima puno više još imena. I recimo da to zaista nešto tu postoji što se čak može i mjeriti, može se zaključiti iz toga da negdje sam čitao davno da su u Švedskoj kod pacijenta koji je bio pred smrću, da su ga izvagali i da su ga poslije opet izmjerili njegovu težinu iza smrti. I pokazalo se da je razlika 23 grama. I ta 23 grama ipak nam nešto govore. Inače, dakle, taj organ koji bi zapravo trebao biti takav, nekakva eterična, formativna sila, ima i nekakve svoje unutrašnje podjele. Nekih dijele na 2, 3, 4. Koji ste vi skloni i o čemu se tu stvari radi? Pa, znate, prvo morali bi se vratiti na velikog znanstvenika s početka 20. stoljeća, Rudolfa Steinera, koji je u svojim knjigama vrlo dobro razradio pojmove eteričnih formativnih sila. Mislim da je to zapravo najzgodniji naziv za ove sile. A jedna od te njegova, on je to podijelio na 4 vrste eteričnih formativnih sila. To je bio toplinski eter, svjetlosni eter, kemijski eter ili orgon i zatim životni eter. Tako da bi se orgon uklapao u jedan od te 4 vrste eteričnih formativnih sila, a s tim da je on spadao, kako je Steiner podijelio, prve 2 sile su one koje se šire, a ove druge 2 sile su usisne. I orgon bi bio sila koja je najkoncentriranija u obliku vode. I njegova ta cijela teorija o organu zapravo se poslije pokazala kao potpuno ispravna. Prvo je bio Steiner, poslije on, kasnije su ostali u 20. stoljeću znanstvenici, počevši recimo od Kirlijana koji je to snimio, pa onda imamo ove druge ljude koji su se tim bavili. Tako da ja sam svojevremeno pogledao na internetu i našao sam ravno 2,5 stranice sinonima za organsku energiju. Dobro, koja inače funkcija tih eteričnih formativnih sila jest zapravo? Zapravo, eterične formativne sile, mislim to je taj Steinerov naziv je najzgodniji, one imaju, zapravo najjednostavnije bi bilo da se upitamo zašto se na jednom mjestu u organizmu razvija recimo ruka, a ne noga? To je stvar eteričnih formativnih sila. Neki odgovor nalaze i u genima u medicini. Da, ali znate, ovdje je u pitanju organizacioni princip, organizaciono načelo. Zašto baš tu? To ne može ni jedan genetski pristup to ne može objasniti. Zašto baš na tom mjestu? Tako da je u stvari a razlog za to je i razlog leži u tome da eterične formativne sile su zapravo ono što je rekao Steiner, arhitekti fizičkog tijela, a s druge strane one u sebi sadrže šifru informacije
o strukturi ljudskog organizma u ovom slučaju, inače uopće o strukturi organizma. Gospodine Popović, isto, na isto pitanje u vezi organske energije koje mi baš nije bilo sasvim jasno, nije ni danas usput, o kakvoj to energiji riječi i tako dalje. Spomenuli su mi da zapravo to nije nekakva fizikalna, materijalna energija, nije izmjerljiva veličina, mjere se posljedice. Kako bi vi opisali, definirali? Da, mi smo zapravo, mi živimo na prostorima koji se tada zapravo nalazio nekako između blokova, pa smo više podložni onom ruskom gledanju. Želimo sve objasniti kroz nekakve elektromagnetske sile ili tako dalje. Ja bih prvo rekao, prije svega, organska energija nije ni jedna od fizikalnih energija koje bi se mogle opisati materialistički. Znači, to nije elektromagnetski niti polje, niti val, niti ništa takvo, to je suptilna energija. To je energija koja uopće ne pripada ovom svijetu. Međutim, energija koja sinhronicistički se ponaša jednako kao neke pojave u ovom svijetu. Recimo, mogli bismo spomenuti jednu tvrdnju samoga Reicha, koji zapravo orgon smatra onom izmaglicom iznad asfalta. Znači, topli zrak iznad asfalta koji zbog toga što lomi svjetlo, odnosno što vrtloži se i što lomi svjetlo izgleda kao nekakva slika koja se miče, koja vibrira i tako dalje. I znanstvenici uvijek to uzimaju kao objašnjenje da je Reich bio zapravo u krivu jer je to običan topli zrak. Međutim, mi moramo naglasiti jednu stvar, da je tu upravo u pitanju jedna velika kozmička prijevara. Mi zapravo uvijek pokušavamo sagledati što je ono što uzrokuje pojavu, a ne gledamo da li zapravo taj uzrok slijedi isto kao i nešto drugo. Zapravo, organska energija se stvarno pojavljuje na istim mjestima gdje se pojavljuje taj topli zrak. Jer organska energija se može dijeliti na više načina. Jedan od podjela je takozvani topli i hladni organ. Topli organ se upravo pojavljuje na istim mjestima gdje se pojavljuje takav topli zrak. Tako da bismo mogli reći zapravo fenomenološki da organ jest to što je Reich i tvrdio. Znači, nije riječ o materijalnoj energiji, izmjerljivoj veličini, ali ipak se nešto mjeriti može. Da, materijalne energije nekada slijede organsku energiju i djeluju kao takve, međutim organ kao takav ne može djelovati, on je izvan ovog svijeta. I znači možemo eventualno njegove posljedice mjeriti. Tako je, mjerimo sinhronicističke posljedice. U novije doba isto je bilo nekakvih pokušaja, trenutno u Americi još uvijek te ideje su življe nego ikad. U Ohaju živi čovjek koji se zove Nicholas Reiter i on je zapravo, ja bih rekao, jedini koji tom problemu pristupa na jedan ozbiljan način, jedan eksperimentatorski način, i on zapravo pomoću električnih uređaja mjeri posljedice djelovanja organskih energija. Mi možemo govoriti o organu kao energiji koja postoji, koja daje život, koja djeluje kao nekakav regulator ili arhitekt tijela. Međutim, može isto tako biti protupitanje, a kako da mi to zapravo vjerujemo. Sam Reiter, kada je mjerio, zapravo on je mjerio indukciju u zavojnice, zapravo koja se stvara u zavojnici unutar organskog akumulatora, radio i sa kondenzatorima, ali to je jedan malo manji poznat eksperiment. On je zapazio da se u zavojnici inducira struja, međutim ta struja nije električne prirode, to nije baš struja koja se ponaša po nekim zakonima elektriciteta i magnetizma, ima vrlo čudna svojstva. Naime, recimo bakar je odličan vodič, željezo je izolator, aluminij je izolator. Instrumenti, galvanometri koji mogu mjeriti tu struju ne smiju biti moderni galvanometri, jer su svici namotani na aluminijski okvir koji apsolutno blokira tu struju. Mora biti učvršćen šelakom, znači samo noseći svitak, tada on može mjeriti. Žice koje povezuju ne smiju imati nijedan dio aluminijski. Uglavnom, vrlo čudna pojava. Sam položaj zavojnice unutar organskog akumulatora utječe na smjer, polarizaciju te struje takozvane. Općenito zapravo jedno područje koje bismo mogli analizirati s sasvim drugog stanovišta, nešto što zapravo znanost uopće još ne poznaje kao tako.